Naša zenička ekipa pratila je izborni dan u Zeničko-Dobojskom i Srednjobosanskom kantonu. Neobična situacija dogodila se u Travniku, gdje je već godinama načelnik dolazi iz SDA. Kandidat za načelnika na ovim izborima Mirsad Peco preminuje danas. O svemu će detaljnije Harun Bošnjak. Na lokalnim izborima u Zeničko-Dobojskom kantonu, gdje je registrirano 329.669 birača, biraju se ukupno vijećnici i općinski načelnici u 10 općina, dok će u dva grada, Visoko i Zenica, biti birani gradski vijećnici i gradonačelnici. Izborni dan, prema informacijama koje imamo, protiče bezbjedno u svih 12 lokalnih zajednica, osim u Tešim, gdje su prijavljene određene nepravilnosti. Najveće biračko tijelo u gradu Zenica, gdje je registrirano 102.026 birača, koji svoju građansku dužnost izvršavaju na 142 biračka mjesta, koja bi ovim trenucima trebala biti zatvorena, idu u procesu zatvaranja. Iz Gradske izborne komisije saopćili su posljednje informacije u 16 sati, prema kojima je do tada građansku dužnost u Zenici obavilo 35.553 glasača, odnosno 35,12% registriranih birača u Zenici. Prema našim podacima sa terena, kontinuitet izbornog procesa ni na jednom biračkom mjestu u toku dana nije narušen, odnosno nije bilo prekida i izborni proces na svim biračkim mjestima teče kontinuirano i bez nekih problema. Kada je u pitanju Srednjobosanski kanton, gdje je registrirano 220.000 birača, izborni dan protiče bez nekih većih problema, potvrđeno nam je iz lokalnih izbornih komisija. U Travniku je zabilježena nesvakidašnja situacija, gdje je kandidat SDA za načelnika općine Mirsad Peco preminuo jutros od posljedica koronavirusa, tako da nije poznato na koji način će se tretirati izborni proces za načelnika općine Travnik. Vjerovatno će CIK u narednim danima izdati pojašnjenje o ovoj situaciji. Oko 47.000 prijavljenih birača u Travniku glasalo je na 71. redovnom biračkom mjestu, a izlaznost do 16 sati u ovoj općini iznosila je 36,9%, odnosno na glasanje do tog trenutka u Travniku izašlo 17.366 birača. Toliko za ovo javljanje kada su u pitanju lokalni izbori u Zeničko-Dobojskom i Srednjobosanskom kantonu.